Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Uskoro na birališta, najkasnije raspuštanje sabora do 22. ožujka. Hoće li izbori biti u travnju ili svibnju? Jutros žestoko u saboru. Dakle, prvo se možemo postaviti pitanje svi, dakle građani mi koji sjedimo, dakle koja je sad razlika od tih 10-14 dana, koliko će ih biti? Ili je to samo onako lagano prcanje građana i svih nas u glavu? Što je prvo pitanje? Jer nekog razloga ja sad tu ne vidim. Pa kolega, osim što pokazujemo... Kolega, Hajdaš Dončić, stanite malo. Pa nemojte takve izraze koristiti, to je stvarno malo previše. Ne, mislim da ne, nisam upotrijebio dakle niti jednu grubu riječ. Niste. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ovo. U SDP-ovoj središnjici poslije podne sastanak 9 političkih stranaka. Je li u planu velika lijeva koalicija? Uživo smo na Iblerovom trgu. Visoki kazneni sud vraća odluku o SMS porukama između Josipe Rimac i Gabriele Žalac Županijskom sudu. Švedske zračne snage pridružile se vježbama NATO saveza na sjeveru, sudjeluje 20.000 vojnika. Voze sporo i kasne. Lani su vlakovi u Hrvatskoj zakasnili 112 dana. Donosimo kad građani imaju pravo na povrat novca. Građani su konačno saznali kad bi otprilike trebali izaći na izbore. Samo par dana nakon što je lijeva oporba u saboru zatražila raspuštanje, premijer je objavio da se parlament raspušta najkasnije 22. ožujka, a onda je na potezu predsjednik države koji će odrediti točan datum u rokovima od 30 do 60 dana od raspuštanja parlamenta, pa će izbori biti u travnju ili svibnju. Burno danas u saboru i zbog odbijanja vladajućih da prošli tjedan raspuste sabor i zbog činjenice da upravo Nina Obuljen Koržinek piše predizborni program HDZ-a. Iz HDZ-a poručuju da su sve kritike neosnovane i da su upravo oni najveći borci protiv korupcije. Danas i u sabornici i oko nje glavna tema skori izbori. SDP-ov Hajdaš Dončić, ne birajući riječi, proziva vladajuće jer su prošli tjedan odbili, a sada sami najavili raspuštanje sabora. Dakle, prvo se možemo postaviti pitanje svi, dakle građani mi koji sjedimo, dakle koja je sad razlika od tih 10-14 dana, koliko će ih biti? Ili je to samo onako lagano prcanje građana i svih nas u glavu? Vladajući uvjereni da im afere ne mogu naštetiti, a i ne vide problem u tome što HDZ ni u jednoj izbornoj jedinici ne predvode žene. U ovakvim okolnostima rado će se prisjetiti čak i premijerke Jadranke Kosor. Pa bi malo znali da je prva premijerka došla iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Mi se vodimo načelom da napravimo ne liste koje će najbolje u određenom trenutku pokazati poziciju Hrvatske demokratske zajednice, naša promišljanja i koja će lista zadobiti povjerenje. Jedna žena ipak privlači pozornost oporbe. Ministrica Obuljen Koržinek, usred afere geodetski i Plenkovićeve svađe s europskim tužiteljima, pisat će predizborni program HDZ-a. Naravno da je vrlo neobično da osoba koja je trenutno pod sumnjom za korupciju se bavi tako bitnim sadržajnim dijelom, pa kada bi netko to mogao cinično tumačiti, onda bi rekao da je možda uhodana u procese pretvaranja i europskog i hrvatskog novca iz onoga što služi javnoj svrsi u nečije privatne interese, pa na tom tragu možda i zaslužuje da bude i nositelj HDZ-ovog programa. Protiv gospođe Nine Obuljen nema nikakvog procesa. Ako to znate vi, ja bih volio da mi to kažete i odakle to vi znate. Ja to ne znam. Oporbu muči i Lex AP, o kojem bi se trebalo odlučivati u posljednji trenutak, pa ukazuju da je i Vijeće Europe prepoznalo pritisak na hrvatske novinare. Zakon je, kažu, i nakon zakrpa jednako opasan. Dodani treći stavak u kojem se kaže da nema kaznenog djela ukoliko je to počinjeno u pretežito javnom interesu, vodi nas do novoimenovanog glavnog državnog odvjetnika Ivana Turudića, koji je javno izjavio da objavljivanje nježnih SMS-ova koje je razmjenjivao sa Josipom Rimac nije javni interes. Nek svatko odgovara za ono što je odgovoran, ali budimo do te mjere korektni da vodimo računa i o osobnosti, o privatnosti svakoga i da mu se ne sudi prije suđenja. Brojni naši sugrađani, praktično procesuirani,
gotovo osuđeni, a kasnije sudski pravorijek bio drugačiji, ali je onda tim ljudima nanesena bespovratna šteta, obiteljska, prijateljska. Većina oporbenjaka u ovom trenutku odlučuje s kim će, no neke muči i to da su sve osamljeniji. Hoće li HSS ostaviti socijaldemokrate i priključiti se SDP-ovom taboru? Građani, birači imaju svoju glavu, ja te ljude ne podcjenjujem i oni će reći što oni zapravo takvom mogućem ishodu razmišljaju. Ne znam što oni misle, ali poziv na okupljanje ljevice i cjelokupne opozicije prvo došao od mene, koliko se ja sjećam, i to još prije 2 godine. Da se mene pita, dogovorilo bi se i sa socijaldemokratima, ali Bože moj. Domovinski pokret pak uvjerava javnost da nisu u sukobu samo s ostatkom oporbe, već i sa HDZ-om. Ali suočeni sa eksplicitnim pitanjem, postoji li scenarij u kojem bi bili spremni nakon izbora koalirati s HDZ-om? Na takva pitanja neću odgovoriti. Mi izlazimo pred hrvatski narod. Na hrvatskom narodu je odluka. I narod će doista odlučiti. Još uvijek ne znamo točno kad, ali i to ćemo saznati uskoro. Domagoj Novokmet, N1, Zagreb. Kritika iz Vijeća Europe zbog zakona o medijima i takozvanog Lex AP. Hrvatska vlada pokušala je ograničiti pravo medija da zaštite svoje izvore i kritiziraju sudove i tužitelje, navodi Vijeće Europe u svom godišnjem izvješću o slobodi medija i dodaje da su radni uvjeti novinara u Hrvatskoj zabrinjavajući. Bude li novi hrvatski zakon o medijima usvojen, primorat će novinare da se registriraju, zabraniti im da kritiziraju rad sudova i javnih tužitelja, primorati ih da otkriju svoje izvore svom uredniku na zahtjev, uvesti pravo na odštetu onim osobama čije ime objavljeno u medijima nakon pod navodnike ilegalnog stjecanja informacija, te uvesti mjere medijskog vijeća koje će birati većina u parlamentu. Rezultati studije pokazuju posebno zabrinjavajuću radnu situaciju u Hrvatskoj, Mađarskoj, Crnoj Gori i Rumunjskoj, gdje novinari nemaju status zaposlenika te često ni adekvatnu socijalnu zaštitu. A Visoki kazneni sud ukinuo odluku kojom su odbijeni prijedlozi obrane bivše ministrice Gabrijele Žalac da se dokazi koje je EPO prikupio protiv nje u takozvanoj aferi Softver proglase nezakonitim. Naime, kao što je poznato, optužno vijeće Zagrebačkog županijskog suda ocijenilo je kako su dokazi zakoniti, a na tu su se odluku Žalac i odvjetnici drugih okrivljenika žalili. Između ostalog, tražili su izdvajanje famoznih poruka Josipe Pleslić, bivše Rimac, koje je razmjenjivala sa Žalaca u kojima se spominje AP. Optužno vijeće Zagrebačkog županijskog suda morat će u ovom slučaju donijeti novu odluku. U Hrvatskom saboru rasprava o novom zakonu kojim bi se konačno trebao početi rješavati problem zaštićenih najmoprimaca, ali i vlasnika oduzetih stanova, zbog čega je prije nekoliko godina cijeli slučaj završio na Europskom sudu za ljudska prava i Ustavnom sudu. Država je nakon godina nečinjena konačno pronašla rješenje, no problemima se očito ne nazire kraj. Nakon više od 70 godina vlasnici stanova i kuća nadaju se da će im njihove nekretnine biti vraćene. Vi ste kao vlasnik dužni sve to popravljati, vi ste dužni to održavati, vi ste dužni investirati, vi ste dužni sve. Dakle, oni konkretno u našem slučaju stanuju u tom stanu, dakle mi smo u centru Zagreba, stan košta po uredbi Vlade Republike Hrvatske trenutno 13 eura mjesečno. Dakle, to je cijena koju oni plaćaju. S druge strane, zaštićeni najmoprimci imaju svoje probleme i isto kažu krajnje je vrijeme da se riješe. Od 90. mi imamo 30 godina taj problem. Tek su se sad sjetili, neka ga riješe. Mi smo za, da pače, i nama je dosta, znate, i nama je dosadilo više neuređeni stanovi. Imam stan koji nema ni kanalizaciju, ni vodu, možete zamisliti, u centru Splita. Više desetljetne muke trebao bi početi rješavati novi zakon, čiji je prijedlog donesen slijedom presuda Europskog suda za ljudska prava i odluke Ustavnog suda. U Hrvatskom saboru predstavio ga je ministar Branko Bačić. Kroz 5 programskih mjera vlasnici stanova imat će pravo na povrat imovine i isplatu tržišne najamnine, a najmoprimci po povoljnim uvjetima stjecanje prava vlasništva. Mi smo napravili zakon s kojim smo uvjereni da smo uspostavili balans interesa i prava. S jedne strane vlasnika, da im se u posjed vrati ako to žele ti stanovi, i s druge strane, kako bi zaštićeni najmoprimcima kao država
pomogli da riješe svoje stambeno pitanje i dobiju krov nad glavom. No zaštićeni najmoprimci u to sumnjaju jer smatraju prijedlog zakona nedorečenim. Protive se tržišnim cijenama najma. I sad su i ovim zakonom, ovim prijedlogom opet bacili na nas veću težinu. To je taj najam tržišni. Mislim, što je neprihvatljivo, jer mi nismo krivi, što smo zaštićeni, što smo nosioci stvarnog prava koji su nas pretvorili u zaštićene, pa ne znam ja sad više u šta nas pretvaraju. Vlasnici stanova nadaju se da će konačno uskoro vratiti svoju imovinu. Velika većina ljudi, odnosno naših članova i ljudi koji su s nama u vezi, jasno i nedvojbeno izražavaju stav da žele da im se ti stanovi vrate. To je nekakav, recimo, stvar principa, to je i stvar neke obiteljske povijesti, to je, dakle, masu ljudi emotivno vezano na to, to su sve na neki način stvarali naši djedovi i pradjedovi. U Hrvatskom saboru ni ovaj put nije prošlo bez rasprave. Držim da je s ovim zabijena zadnja brokva u kapsil komunizma. Mislim da je važno da naši građani znaju da je ovo nepravda koju je dugi niz godina podržavao HDZ jer nije bilo političke volje da ga riješi. U rješavanje problema se krenulo, no čini se kako im tu nije kraj. Ako ovaj konačni prijedlog zakona prođe na glasovanju, ako stupi na snagu, pretpostavljam da će također biti rušen na Ustavnom sudu. Znači planirate ponovno ići na Ustavni sud? Definitivno. Početak provedbe zakona planiran je od iduće godine, kada bi se vlasnicima trebala početi isplaćivati tržišna najamnina umjesto zaštićene, do konačnog rješavanja statusa stana. Matea Klišanin, N1 Zagreb. Dok traju zadnje pripreme za preseljenje dječje bolnice s Riječke Kantride na Sušak, postavlja se pitanje što grad Rijeka u budućnosti planira s tom vrijednom gradskom imovinom. Konkretnog plana još nema, no generalni urbanistički plan predviđa turističku zonu, ali usko vezanu uz zdravstveni turizam. Stari, nesigurni, gotovo ruševni prostori dječje bolnice na Kantridi do kraja ožujka trebali bi zauvijek pod ključ. Dječja bolnica seli se na Sušak, bilo je i vrijeme, reći će mnogi. No postavlja se pitanje što će biti s ovim vrijednim gradskim terenom tik do mora. 5-6 hotela i gotovo. Opet turizam? Nego šta, zaposliti ljudi. Što ćemo samo od turizma živjeti? Pa, šta ćete drugo tamo? Turizam, objekti za turizam. Pa turizam ipak donosi nekakav novac. A što ako se opet dogodi nekakva korona, ako opet sve stane, zjapit će prazni? Ma neće biti korone više. Iako mnogi turizam smatraju najisplativijim rješenjem, ne vide se i potencijal samo u toj gospodarskoj grani. Imaju građani i druge potrebe. Pošto je već tamo i bila ta lokacija, evo ide mi nekakva asocijacija da nekakve toplice za bolesti djece i sve na takvoj jednoj lokaciji da bi bio pun pogodak. Ne masovni turizam, jednako ga je previše. Generalni urbanistički plan grada Rijeke na području od 30.000 metara kvadratnih predviđa pogađate turističku zonu, ali usko vezanu uz zdravstveni turizam. Cilj je da u narednom periodu, kada to kaže, mislim na godinu do godinu i pol, definiramo tu situaciju i eventualno krenemo dalje ka ovom pitanju oko modela daljnjega upravljanja tim prostorom. Dakle, taj prostor ne bi dugo trebao zjapiti prazan ili... Apsolutno, naša intencija je da on čim manje bude prazan i da dobije svoju konačnost. Možemo poželio javno savjetovanje, gradu slišio. Mora se pitati i javnost i struku što misle. Ako se ipak odluči prodavati, tj. Ako sve drugo ispadne da nije funkcionalno, u što vrlo sumnjamo, ali trebamo staviti na dnevni red, da se vidi gdje bi se trebala rasporediti sredstva od prodaje u zdravstveno-socijalnoj domeni. No hoće li se zemljište vrijedno desetke milijuna eura prodavati, dati u zakup, koncesiju ili slično, još nije poznato. Prodaja bi bila suluda, jasni su u Mostu. Svi naši građani imaju pravo imati jedno lječilište uz more. To što je dobro da se dječja bolnica seli na Trsati, da će biti jedna integralna bolnica, svakako je. Ali ono što je nama jako bitno, da to ostane od naših građana, jer recimo ovo je zemljište koje stvarno smatramo obiteljskim srebrom. Konkretne odgovore o sudbini ovog atraktivnog prostora trebali bismo dobiti nakon završetka višekružnog savjetovanja, koje bi se trebalo održati ove godine. Borna Šmer, N1, Rijeka.
Oko 2600 km željezničke pruge u Hrvatskoj, a na karti Europe smo među najlošijima kada je u pitanju željeznički promet. Iako je u tijeku obnova željezničke infrastrukture, kašnjenja su i dalje nešto što je putnicima već desetljećima sinonim za hrvatske željeznice. Međutim, podatak da su samo lani putnički vlakovi HŽ-a kasnili 112 dana, putnike ne čude. Neki su ta čekanja naplatili, a više u svemu zna Nataša Vidaković. Čekanje po sati po vremena jer strojovođa nije stigao na vrijeme na posao. 5,5 sati putovanja od Osijeka do Zagreba. Ne čudi da su svojedobno internet preplavili šaljivi komentari kad je HŽ tražio pomoć za ideju oko novog slogana. I nakon 10 godina putnici imaju kreativne prijedloge. Spori, a dostižni. HŽ, kašnjenje i to žešće. Volim HŽ. Joj, to ne smijem reći. Jo, radim na HŽ-u i onda ne smijem govoriti. Nikad sporiji u atomskom dobu. Na sporu vožnju i kašnjenje vlakova već su naviknuli. Putujem na relaciji Vrapče-Širinec iz Vrapča nekih možda po sat vremena čak. Na Balkanu, u Hrvatskoj, nikad ne kasni vlak. Mi mislimo da kasni. Znao sam ja da kasnim, ali ne vlak. Ako kasni, to je minuta, dve, tri, to je, nije vredno spomena. Oko 4 sata. Ne znam, ili je bila neka oštećenje na prugi ili tako, uglavnom dugo se čekalo. Mnogi putnici još uvijek nisu svjesni da mogu tražiti odštetu ako je njihov vlak kasnio. Zahvaljujući Europskoj uredbi, to je moguće od 2021. Ali samo za karte čiji iznos veći od 4 eura. Za kašnjenje od 60 do 119 minuta naknada se isplaćuje u visini od 25% cijene karte. A ako je vlak kasnio više od toga, isplatit će se pola iznosa karte. Ne vozite često, onda to nije poznato. Čuo sam za to, ali dobro, za sad nemam ta iskustva. Prijateljica s time imala susreta. Ali je ona koristila tu pogodnost? Je. I dobila je odštetu? Da. Kako bi se putnici bolje informirali, iz udruge potrošača apeliraju da se njihova prava jasno istaknu prilikom prodaje karata. Iako imaju više žalbi putnika na autobusni i zračni prijevoz, pristižu im redovito i one za željeznički. Pa bio je slučaj da vlaka uopće nema. Dakle, prodana je karta za vlaka koje uopće nema. Tako da je to bilo baš ono drastično. Od oko 216 tisuća vlakova, lani u putničkom prijevozu HŽ-a kasnilo njih 1611. Prošle godine vlakovi u Hrvatskoj ukupno su kasnili 112 dana. Zbog toga je HŽ putnicima isplatio 1787 eura. Kao glavni razlog kašnjenja vlakova, HŽ navodi radove na dionicama pruga, zbog čega se zbog izvanrednog autobusnog prijevoza dodatno usporava željeznički promet. Uz to, tijekom radova na dvokolosječnim prugama, promet se odvija jednokolosječno, što također dovodi do kašnjenja. Uz to, zbog stanja infrastrukture, HŽ infrastruktura uvodi vožnje s manjenom brzinom, zbog kojih također dolazi do kašnjenja. Uz navedene razloge do kašnjenja dolazi zbog izvanrednih događaja i kvarova vozila. Na nekim dionicama vlakovi ne voze brže od 40 km na sat. Iz HŽ infrastrukture najavljuju da im je cilj da se uskoro na njima vozi dvostruko brže, a na nekim dionicama čak i 160 km na sat. To je dovoljno velika brzina da bismo mi stigli za sat i pol ili 2 sata do Slavonskog Broda ili Vinkovaca ili za 3-3,5 sata do Osijeka ili ne znam, jednog dana možda za 3-3,5 sata do Splita. Europa je za sada nedostižna jer tamo vlakovi voze brzinom i do 350 km na sat. Zapadne zemlje koje su daleko ispred Italije, Njemačke. Mi smo tu u dobrom zaostatku jer se ulagalo jedno vrijeme u autoceste, nije se ulagalo u željeznice. Iz HŽ-a ističu da ove godine u modernizaciju i obnovu željezničke infrastrukture planiraju uložiti oko 286 milijuna eura. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Pred ljevicom je novi izazov u relativno kratkom vremenu dogovoriti formaciju i liste s kojim idu na izbore. U SDP-u od 15 sati traju razgovori s potencijalnim partnerima. Mi sada idemo uživo čuti što imaju za reći. Može, hvala vam. Evo, ono što znamo je da izbori idu.
Također, ono što znamo, a to vidite pred sobom, ovdje je 10 političkih stranaka, ljevice i centra, koji u potpunosti razumiju u kakvom se trenutku Hrvatska sada nalazi. Koji potpuno razumiju u kojem smjeru HDZ gura Hrvatsku. I upravo zato što znamo da Hrvatska može bolje, što znamo da Hrvatska mora bolje, danas smo nakon razgovora dogovorili da ćemo na ovim izborima koji su pred nama nastupiti zajedno. I kao što smo zajedno sudjelovali u brojnim aktivnostima do sada, tako ćemo sudjelovati u ovoj izbornoj. Jer Hrvatska zaslužuje bolje. Hrvatska zaslužuje promjene. Dosta je onih koji su nas krali. Dosta je lopovluka, korupcije. Dosta je HDZ-a. Naravno, ako imate pitanja, na sva koja postavite, mi ćemo odgovoriti. Izvolite. Ilija, vidim da si spreman. Jeste li raspravljali o mjestima na izbornim listama? Je li došlo do tih razgovora? Ono što je bitno za reći je da sam modalitet nastupa i koji se tiče izbornih jedinica i koji se tiče suradnje sa još jednom političkom strankom s kojom razgovaramo o točkastoj koaliciji, a to je Možemo, će biti predmet naših sastanaka i razgovora u danima koji su pred nama. I tih sastanaka, odmah vam mogu reći, biti će dosta. Zato što ovo što smo danas dogovorili je načelni stav. I vrlo jasan, ono što je naša dužnost i naša obveza, a to je da zajedno idemo mijenjati Hrvatsku. Imate li ime koalicije? U ovom trenutku potpuno je jasno, ovo je koalicija za bolju Hrvatsku. Ako nema dalje pitanja. Ima pitanje još, naravno. Samo mislio sam koji će li netko drugi. Ali jedna stvar koja me zanima je li se razgovaralo o onom što su bili predviđeni kao prosvjedne aktivnosti 23. ožujka? Je, razgovaralo se, razgovarali smo i sa našim kolegicama i kolegama iz Možemo i mogu vam odgovoriti. Da, nastavljamo s time. Kakvog to smisla ima ako će Sabor tada već biti raspušten? Ogromnog smisla. Jesu li to onda predizborni skupovi zapravo na kojem ste i vi i Možemo? Tko će tu uvjeti glavnu riječ? Vi ih možete nazvati i predizbornim skupovima ukoliko želite. Ja vam prepuštam to pravo. Dakle, kako god ćete ih zvati, slobodni ste ih tako zvati. Ali ono što je činjenica... Da li je HDZ i dalje na vlasti? Je. Da li HDZ i dalje krade Hrvatsku? Krade. Da li skriva svoje kriminalce i ulazi u rat sa Uredom Europskog javnog tužitelja kako bi to prikrio? Naravno da to čini. Svaki dan kojeg Hrvatska provede pod HDZ-om za Hrvatsku izgubljen dan. Da li je Turudić i dalje državni odvjetnik? Je. Da li ga žele smijeniti bez obzira na sve ono što je o njemu izašlo? Ne žele. Mi moramo nastaviti sa našim aktivnostima zajedničkima svih onih stranaka koje su danas svjesne da treba mijenjati Hrvatsku, a sutra žele zajedno sudjelovati u formiranju jedne vlade koja će Hrvatsku pokrenuti u pravom smjeru. A to naravno onda uključuje i naše kolege iz Možemo. Kako ćete pomiriti unutar koalicijske animozitete, evo konkretan primjer, gospođa Orešković i gospodin Puljak? Ivica je tu, Dalija je tu, ali samo ću reći, jel ih vidite da stoje ovdje zajedno i stoje tu pred vama? Pa jel bi stajali ovdje zajedno da postoje animoziteti kao što ste ih vi opisali, ali Dalija, izvoli. Mislim da je pitanje legitimno. Dalija, izvoli. Pitanje je i više nego legitimno. Motiv zašto sam uopće ušla u politiku je taj što pravosuđe ne može obavljati svoju temeljnu funkciju na način da doista donese pravednu i ispravnu odluku. Taj cilj ne može se riješiti voljom jedne političke stranke koliko god ta stranka bila velika ili mala. Trenutno imamo političku stranku na vlasti koja je građanima otela i oduzela to pravosuđe. A bit pravosuđa je, ako ćemo svesti to na onu nuklearnu česticu, rješavanje sporova između zaraćenih strana. Pa ako kroz ovu koaliciju ne možemo pokazati da nam je to glavni cilj, a onda možda se nismo niti trebali baviti politikom ili upuštati u ovako velike ciljeve i želje. Moja želja je da i kroz ovu koaliciju raspravimo o tome što su to temelji države i na koji način ih treba ispraviti. To znači da dobra uprava i dobra vlast ne ovisi o ničijem karakteru ili dobroj volji, o ničijem poštenju ili nepoštenju, nego uvođenjem jasnih pravila koja na jednak način obvezuju sve. S lijeve ili desne strane ili tko god bio u sredini. Ako tome mogu na bilo koji način doprinijeti, pa onda između ostalog i ovim kompromisom koji je napravljen danas, ja ću dati doista sve od sebe. Naš zajednički interes je i cilj da smijenimo HDZ u Hrvatsku, uvedemo red. Naše nesuglasice koje sigurno svako od nas ima
smo stavili po strani da bi ostvarili taj cilj. I ja sam siguran da ćemo u tome uspjeti. Kako komentirate činjenicu da, ne konkretno vi gospodine Puljak, nego za gospodina Grbina i za IDS, zanima me konkretno. Dakle, IDS je obznanio da u 8. izbornoj jedinici idu bez SDP-a. Dakle, mi smo sada razgovarali i o tome smo postigli dogovor, kako sam vam rekao. Mi na ove izbore idemo zajedno. Idemo kao jedna grupa političkih stranaka koja je svjesna da je potrebno mijenjati Hrvatsku. O samim modalitetima koji uključuju i razgovore o nastupu u pojedinim izbornim jedinicama, jer tu uključujemo još jednu političku stranku, to je ona Možemo, razgovarat ćemo u danima koji su pred nama. I upravo zbog toga čeka nas jako puno razgovora, dogovora i pregovora. Ali ono što je ključno, idemo zajedno mijenjati Hrvatsku. Idemo zajedno formirati vladu koja će Hrvatsku odvesti u pravi smjer. Iz stranke Možemo su rekli da su vam ponudili zapravo točkastu koaliciju unutar 4 izborne jedinice. To ispada da oni vama, da vas dovode u situaciju uzmi ili ostavi. Dakle, oni su odabrali izborne jedinice koje im pašu, a vi ako ćete se uklopiti u to, uklopit ćete se, ako ne, ništa. I osjećate li se vi iskorišteno u tom pogledu? Dakle, mi ćemo razgovarati i o tome i o nastupu u pojedinim izbornim jedinicama. S obzirom da smo se dogovorili sa kolegicama i kolegama da dok ti razgovori ne završe, nećemo komentirati niti pojedine izborne jedinice, niti ko će na kojem mjestu biti, niti da li će u konačnici to biti baš te 4 izborne jedinice, možda neke druge. To je stvar razgovora. I oni, dok traju, neće se komentirati javno. Kada završe, točno ćemo vam reći, i to će biti vrlo skoro, u krajnjoj liniji skoro i mora biti, jer znamo i kad se Sabor raspušta i kada otprilike, to će biti kraj 4., početak 5. mjeseca, idemo na izbore. Hoćete li vi biti u 8. izbornoj jedinici na prvom mjestu? Dakle, to će odlučiti glavni odbor SDP-a. Ja nisam veliki vođa, pa da neke stvari imam pravo reći. Dobro, ja sam najveći vođa. To će prvo saznati moje kolegice i kolege iz predsjedništva i iz glavnog odbora, a onda ćemo to reći. To vas pitam jer je gospodin Komadina danas komentirao isto tu situaciju na način da ćete vi biti na prvom mjestu u 8. izbornoj jedinici. To je vrlo logično da budem, ali konačnu odluku donose njemu možda nije tijela stranke. Možda je on očekivao da će on biti na toj poziciji. Dobro, možete još koje pitanje. Ja sam s kolegom Komadinom razgovarao i nisam to na taj način doživio, ali dobro, nema problema. Ako pobijedite na izborima, tko je premijer? Vi ili Sandra Benčić? Dakle, ja sam kandidat za predsjednika vlade kojeg je istakao SDP. Ovo su kolegice i kolege s kojima razgovaramo, s kojima idemo u pobjedu i logično je da to bude ona opcija koja je na ovim izborima najjača, a potpuno je jasno koja će to biti. To nije sporno niti u jednom trenutku bilo, niti kod nas, niti kod Možemo. Ili ovo konačan popis i sastav vaše koalicije ili ima mjesto za još neke koji bi vam se mogli priključiti, recimo kod gospodina Čačića gore na sjeveru, Sjeverni savez ili ne znam, socijaldemokrati koji danas niste zvali? U ovom trenutku ovo je ono što je dogovoreno. Za svaku fazu sljedeću prvo ćemo to međusobno dogovoriti, a onda reći javno. Okay. To je to. Hvala. A ja se sad ispričam što sam zvala i koliko puta čekam. A do svakog Evo, vidjeli ste uživo u Dnevniku N1 televizije, dio lijevih stranaka, veliki dio se okupio, kaže Peđa Grbin. To je ono što je dogovoreno, međutim jasno je da ne isključuje mogućnosti za daljnje dogovore. Mi ćemo se uskoro vratiti uživo na Iblerov trg našem Iliji Radiću, koji će nam dodatno još pojasniti ono što se danas poslije podne tamo događalo. Nastavljamo s blokom vijesti iz svijeta. Švedske oružane snage pridružile su se NATO-u na vježbama, združujući sa Savezom svoje postrojbe, helikoptere i borbene zrakoplove, dok Savez provodi svoje najveće vojne vježbe od kraja hladnog rata. Vježbe u kojima se udjeluje više od 20.000 vojnika iz više od 10 zemalja održavaju se na dalekom sjeveru, čija je slika znatno promijenjena pristupanjem Švedske i Finske savezu, koje su okrenule leđa dugoj neizvjesnosti, odnosno povijesti nesvrstanosti nakon ruskog napada na Ukrajinu prije još 2 godine. Ja, det är ju ett stort ansvar att vi går med i NATO. Och då får man ju, om man själv vill ha skyddet som NATO erbjuder, så gäller det att man ställer upp för andra NATO-länder helt enkelt.
Så jag tror att det är, ja, det är ett stort ansvar för alla som är med i försvaret, tror jag. Izrael je podupro svoje optužbe za terorizam protiv agencije UN-a za palestinske izbjeglice na općoj skupštini UN-a, kada je ambasador tijekom svog govora prikazao video snimku djelatnika UN agencije u napadu na Izrael 7. listopada prošle godine. Snimka koju je veleposlanik Izraela reproducirao na tabletu prikazuje dvije osobe kako podižu nešto što izgleda kao beživotno tijelo u vozilo. Diplomat je rekao da je jedan od muškaraca radio kao socijalni radnik za agenciju. Glavni tajnik UN-a nazvao je optužbe vjerodostojnima i obećao sveobuhvatno pojašnjenje. S nekoliko zaposlenika odmah je prekinuta suradnja. Istovremeno agencija optužuje izraelske vlasti za mučenje njihovih zaposlenika. We are in a situation where there is also a political decision to try to eliminate the presence of UNRWA. You have heard the Israeli representatives this morning at the General Assembly. He repeated what the Prime Minister has already said, that there will be absolutely no role for UNRWA the day after in Gaza. That the attempt to eliminate UNRWA are not just based on neutrality breaches of some of the staff, but in reality has a much broader political objective behind it, which in a certain extent is to eliminate the status of refugees and make sure that this is not part of a final political settlement. Danas je super utorak, odlučujući dan za demokratske i republikanske predizbore u Sjedinjenim Državama. To je dan kada najveći broj američkih saveznih država istovremeno glasa, zbog čega se dodjeljuje najveći broj delegata i de facto definira pobjednik. Ove godine na super utorku glasa čak 15 saveznih država i jedan američki teritorij, te se dodjeljuje 876 ukupno 2429 delegata, otprilike 36%. Donald Trump u super utorak ulazi s neuhvatljiva 244 do sada locirana delegata, dok Nikki Haley, njegova jedina preostala protukandidatkinja, raspolaže sa samo 43. Više informacije o tome donosimo u našim sljedećim informativnim emisijama i na portalu n1info.hr. Vraćamo se još jednom na Iblerov trg, tamo je Ilija Radić. Ilija, evo, čuli smo izjavu oporbe nakon što je završio sastanak, postavljao si pitanja. Koliko sam ja shvatila, Peđa Grbin je rekao sljedeće: u ovom trenutku ono što znamo i nudimo, međutim ne isključujemo i neke druge suradnje, ali prvo ćemo o tome razgovarati mi, a onda ćemo vas obavijestiti. Upravo tako, to je sukus svega. Dakle, Peđa Grbin i njegovi partneri koji su tu nastupili zajedno s njim, držani mu leđa, u ovoj situaciji su ono što sačinjava sada tu koaliciju koju su prije nekoliko minuta ovdje nazvali za bolju Hrvatsku. Međutim, ne zatvaraju se vrata za eventualne ostale suradnje. Tu je Peđa Grbin posebno naglasio stranku Možemo, s kojom se još razgovara o takozvanoj točkastoj koaliciji, koja bi prema onome što za sad znamo, po ponudi Možemo, po onom što je izglasalo članstvo Možemo, se odnosila na 4 izborne jedinice i oni u te razgovore pristupaju na način uzmite ili ostavite. To je rekla i Sandra Benčić, da tu postoji opcija da bude manje od 4 izborne jedinice, ali nikako više od te 4 izborne jedinice koje je očigledno stranka Možemo izabrala prema svojim preferencijama, prema onome što njima najviše odgovara, bez da tu se raspravlja o nekakvom kompromisu. Samim time, pitao sam Peđu Grbina, osjećaju li se oni tako iskorišteno, jer očigledno Možemo bira one izborne jedinice gdje bi im koalicija više koristila, a da pritom nisu bili spremni saslušati što bi značilo SDP-u, gdje bi njima trebala eventualna podrška stranke Možemo. Peđa Grbin se na to nasmijao. Nasmijao mi se nekoliko puta danas na pitanja, bio je dobro raspoložen očigledno, ali je rekao da se ne osjećaju iskorišteno. Još jedno važno pitanje koje se danas tu spomenulo, bilo je najavljeni prosvjed za 23. ožujka, koji je najavljen u vrijeme kada još nismo znali da će se do tada raspustiti Sabor. To je trebao biti prosvjed protiv HDZ-ove vlade i prosvjed za poziv na raspuštanje Sabora. Sada kada se Sabor raspusti,
Ja sam pitao Peđu Grbina, pretvara li se taj prosvjed u predizborni skup i ako da, čiji je to predizborni skup? Njihov ili stranke Možemo? Grbin je odgovorio da to možemo zvati kako god hoćemo, ali da je smisao tog djelovanja, tih prosvjednih aktivnosti s kojima nastavljaju, pokazivanje da HDZ se mora maknuti s vlasti, jer iako je raspušten sabor, kaže, vlada je još uvijek njihova, još uvijek, kako kaže, pljačkaju i kradu Hrvatsku i to treba jasno naglasiti. Sandra Benčić je prije nego što je došla ovdje na sastanak, ali ona je došla samo na sastanak o prosvjedu, a ne na sastanak o zajedničkom izlasku na izbore, rekla da će te prosvjedne aktivnosti biti u cilju mobiliziranja birača, da što više birača izađe na izbore i za okruži lijevu opciju. Ovim putem koalicija koju predvodi SDP i Peđa Grbin postaju definitivno najjači konkurent HDZ-u na izborima. Pred nama je još dug put, čekamo još i datum izbora kada ga raspiše predsjednik Republike, kada ga obznani predsjednik Republike, a onda se kreće u onaj završni dio kampanje kada će biti, siguran sam, poprilično vrućih riječi, vrućih situacija i puno optužbi i s jedne i s druge strane. Ilija, naravno pratimo cijeli ovaj proces koji će dovesti do izbora vrlo detaljno, postavljamo pitanja. Tebi hvala, bio ovo Ilija Radić. Inicijativa koju je pokrenula Hrvatska glazbena unija postala je stvarnost. Brod koji će održavati državnu trajektnu liniju Split, Vela Luka, Ubli preimenovat će se u Oliver, po čovjeku, odnosno glazbeniku koji je obožavao more, brodove i svoju Vela Luku, legendarnom Oliveru Dragojeviću. Na gat splitske trajektne luke uskoro će uploviti trajekt koji će nositi ime po Oliveru Dragojeviću. Inicijativu je pokrenuo njegov prijatelj, glazbenik i producent, koji je napisao glazbu za Oliverove brojne pjesme. Nekako nam je to bilo čak draže nego ulice ili spomenik, jer to je bio naš morski vuk, naš čovjek od mora. Drago mi je što se radi muzej Olivera u Vela Luci, drago mi je što postoje dani Olivera i sad će biti fantastično sa Oliverom zaploviti u njegov muzej u Vela Luci i na dane Olivera u Vela Luci. Eto, tako smo nekako, čini mi se, baš zaokružili neku lijepu priču. Da nije moglo ljepše, smatraju i Splićani, posebno oni koji su ga poznavali. Nadam se da ću se i voziti tim trajektom. Znači putujete vi na Lastovu i putujemo preko ljeta i nadam se da ću se i ukrcati na taj trajekt. Ja, da ću se voziti. Ja navijam zato što sam čak i surađivao, ja sam profesionalni muzičar bio i tako da sam ja i surađivao. Znači surađivali ste s Oliverom? Da, bio sam u vojnom orkestru Mornaričkom, on je pjevao s nama, tako da Oliver je za mene broj jedan. Oduševljena sam. On je zaslužio. Svojim bez radom. Olivera, svojim radom, ljepotom glasa. O, super, super, nije moglo bolje. Prava stvar. Zaslužio je i za Split i za Hrvatsku. A cijela Hrvatska posljednjih dana sluša njegovu novu pjesmu. Ne mogu ti reći da te volim. I bit će ih još. Postoje još druge pjesme, bit će čitav album koji je Oliver snimio još dok je bio u dobroj kondiciji, ali eto, obitelj je sad to odlučila pustiti van i eto, ja to poštujem i mislim da će biti još pisama koji će se pustiti Oliverovih nakon Olivera. Ja ne znam, to je stvarno ono baš posebna stvar. Trajekt je trenutno na remontu u Rijeci, a zaplovit bi trebao do početka turističke sezone. U Jadroliniji nisu dvojili ni sekunde. Njegov život neodvojiv je od pjesme, od mora, tako da trajekt će voziti prema njegovoj Veloj Luci i mislimo da je ovo zaista jedna prava počast našem Oliveru. Puno to znači i njegovoj obitelji. Nečaku Petru bilo bi draže da su se u Jadroliniji odlučili za Oliver Dragojević, a ne samo Oliver. Jel Oliver, ono, imam Oliver Twist, Oliver ovi, Oliver, mislim, znamo mi to interno, ovi koji znaju, ali ovi koji dođu izvanka, oni samo pročitaju Olivera, ne pročitaju Dragojević. Pa eto, možda to bi, recimo, bilo malo bolje. Svi koji su ga poznavali slažu se da on ništa od ovoga ne bi htio, ali jedno je sigurno. Na Oliverove dane i uz njegove pjesme ove će se godine putovati trajektom s njegovim imenom. Vesela Šegvić-Kordić, N1 Split.
Startom prve faze turnira započeo je Telemach Cube School eSport League gaming turnir namijenjen učenicima srednjih škola. S dugoročnim ciljem promoviranja odgovornog igranja i uvođenja eSporta u srednje škole kao izvannastavne aktivnosti, projekt koji su prije 2 godine u svojoj školi pokrenuli učenici srednje škole zvane Črnje Rovinj, u međuvremenu je izrastao u državno eSport natjecanje u kojem sudjeluju čak 32 srednje škole diljem Hrvatske. eSport u školama potiče inkluziju i raznolikost, školske zajednice igraju važnu ulogu u upoznavanju učenika s gaming industrijom, jednom od najbrže rastućih u svijetu, koja otvara brojne prilike za poslovne budućnosti. Jako nam je drago biti na lansiranju Telemach Cube School eSport lige. Izuzetno smo sretni kad vidimo ovaj broj prijavljenih timova, entuzijazam učenika i profesora. Telemach ulaže upravo u donošenje najmodernijih tehnologija na tržište po najpristupačnijim cijenama. Međutim, uz to cilj nam je da posebice mlade opravimo da postanu aktivni djelatnici, dakle aktivni stvaraoci u tom svijetu novih tehnologija koje donosimo. E-sport je izuzetna poluga upravo za to. Radi jako, jako velike iskorake u povećanju digitalne pismenosti mladih, ali i razvoju nekih važnih vještina kao što su timski rad, zdrav natjecateljski duh, socijalizacija. Naravno, za ovo samo početak jedne dugoročne suradnje i stvarno se očekujemo da će prvo srednje škole zavoditi ovu ligu, a kasnije i nastavnica će prepoznat potencijal ovoga za cijelu Hrvatsku. Nova promjena vremena je pred vratima. Na snazi je upozorenje za cijelu zemlju. Sutra su mogući obilniji pljuskovi s grmljavinom. Prema večeri u dijelu zemlje kiša će prijeći u snijeg. Detalje otkriva Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji, stiže nam novo pogoršanje, nismo dakle dugo odmarali od oborine. Sutra, kao što možete vidjeti, lokalno može biti i obilnijih pljuskova popraćenih grmljavinom. Stoga je za cijelu zemlju na snazi upozorenje putem sustava Meteoalarm Državnog hidrometeorološkog zavoda. Osim toga, drugi dio tjedna donosi, vidimo, i malo niže temperature, bit će i minusa na kontinentu u četvrtak ujutro, pa onda u skladu s tim moguće i slabiji mraz u dijelovima unutrašnjosti. Primit će nam se novi frontalni sustav sa sjeverozapada. Sutra će osobito u drugom dijelu dana doći do upada nešto hladnijeg zraka do naših krajeva. Što se tiče idućih sati, odnosno noći sutrašnjeg dana, postupno će se intenzivirati oborina. Bit će to najprije na obali Jadrana, uz Jadran, a onda tijekom sutrašnjeg dana širit će se kiša i pljuskovi i drugdje. Sutra prema večeri na planinama očekujemo i snijeg. Dominantan će biti vjetar sjevernog smjera, uglavnom slab do umjeren sjeveroistočnjak. Na Jadranu će to biti sjeverozapadnjak i zapadnjak koji prolazno mogu imati jače udare. Na sjevernom dijelu bura, na krajnjem jugu će to biti jugo. Što se temperatura tiče, tijekom nadolazeće noći jutra vrijednosti će biti od 2 do 7 na kontinentu, na obali od 7 do 12, a sutra ipak malo niže temperature, vidimo, od 11 do 16. Ipak će malo zahladnjeti u drugom dijelu tjedna, dakle bit će nešto primjerenije dobu godine u kojem se nalazimo i vidimo da nema stabilizacije čak niti u danima vikenda, pa ni početkom onog idućeg tjedna. Bit će tu dakle povremenih pljuskova koji čak mogu biti lokalno izraženi i na kontinentu i popraćeni grmljavinom. Ovo osobito vrijedi za obalu Jadrana, bit će i ovdje dakle i pljuskova i grmljavine, ne samo tijekom sutrašnjeg dana, nego ponovno i u danima vikenda. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedan dnevnik N1 televizije. Ostanite uz naš program, budite uz naš portal n1info.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.